Metropola je postala bogatija za još jednu turističku atrakciju. Električni oldtimeri udahnut će vam dašak minulih vremena, ali i povesti u romantičnu vožnju gradom. Riječ je naime o projektu Old Zagreb koji uključuje vožnju električnim replikama oldtimera. Automobili jurcaju 25 km/h, a osim vozača može se ukrcati još 4 ljudi. Sve što trebate je svratiti na web stranicu www.oldzagreb.com i rezervirati svoj termin vožnje. Više o projektu za Soundset je otkrio Damir Ferrara iz organizacije. Evo, kao što znate, radi se znači o autićima koji su replike Ford T modelu iz godine 1905. Ford T je prvi serijski uopće automobil, prvi automobil koji je išao u serijsku proizvodnju u povijesti na svijetu, a ovi autići su replike tog Ford T-a. Razlika je naravno što su oni na struju, znači potpuno ekološko prihvatljivi, i to nam je bio jedan od ciljeva, dovesti u gradu Zagrebu još jednu turističku atrakciju. Projekt se radi u suradnji s turističkom zajednicom grada Zagreba. Radimo na projektu da bi se dovela nekakva tura oko starog dijela Zagreba, oko Lenucije, Potkove, o svim zanimljivim mjestima grada Zagreba, da bi se naravno, radit će se to za i domaće turiste i za strane turiste. Cilj bi nam bilo imati do kraja godine 10 automobila da bi se moglo provesti, inače takav jedan autić može prevesti osim vozača još 4 osobe. Domet nekakav 100 km može proći sa punjenjem. Zagreb bilježi sve veći priljev turista, a nove atrakcije poput vožnje oldtimerima dodatno će začiniti turističku ponudu. Sami projekt turističke ponude u gradu Zagrebu još se radi malo na točnim ulicama koje će biti obuhvaćene, kao i mjesto gdje će se turisti pokupiti i gdje će se oni vraćati, gdje će završiti ta tura. Trenutno isto ćemo raditi, znači po angažmanu bit ćemo i na sajmovima i na vjenčanjima, znači ko hoće može angažirati nas, može iznajmiti auto sa vozačem na određeni termin, može na par sata, može i na dan. Automobili su registrirani i spremni za vožnju, a smješteni su u garaži Tuškanac. Pljene pozornost slučajnih prolaznika i mame na fotografiranje. Cijena vožnje još se uvijek ne zna, ali kako napominju organizatori, bit će pristupačna svima.